Nikola, digni ga. I osvajač viteške titule nosioca Bogojavljenskog krsta Nikola Blagojević. Samo da podsjetim da Eurogaj iz Ravnogaja također daruje ovogodišnjeg pobjednika. Ćemo te vidjeti do godine kada bude jubilarno 10. plivanje. Naravno, bit ću tu sigurno. Bit će moje 9. ali proslavit ćemo zajedno. Ovim putem pozdravljam Boška Jakovljevića, jednog od naših najstarijih plivača koji je bio sprečen ove godine, nije mogao da pliva, tako da će Bog do godine moći će biti tu sa nama.